kao što se to danas dešava sa našim narodom. Moraju razni bičevi da nas šibaju, ne bi li se konačno i liturgijski otrijeznili da znamo gdje nam je mjesto, koja je naša trpeza i koje je vrijeme i način kako se oko nje sabira, što sve ukazuje na liturgijsku kulturu života, liturgijsko, crkveno, istinski, pravoslavno i vjerovanje i vaspitanje i življenje. Dakle, čovjek koji ne poštuje nedelju kao liturgijski dan, ne ono neradni dan, ima i tih pokušaja, ja nedeljom ništa ne radim, vidite. Ako je to mjera tvoga poštovanja, slobodno ti radi, jer taj dan si onako bačio, što bi se rekao. A bolje nešto uradi, završi, jer to ti se kao vid poštovanja uopšte ne broji. To ti Gospod neće uzeti za žrtvu, to što nisi palio traktor, usisivač, fen i veš mašin. On je liturgijsko vaspitanje. To je ozbiljna degradacija, blago rečeno degradacija vjere.